Six Mobility 3 omogućuje učenicima iz 8 strukovnih zanimanja učenje u međunarodnom radnom okruženju. Veliku smo pažnju posvetili pripremama sudionika, te su tako određene 62 pripremne radionice. Provedeno je ukupno 15 jezičnih radionica za engleski i njemački jezik. Učenici su radili životopis na stranom jeziku te analizirali stručne tekstove kako bi usvojili terminologiju struke na stranom jeziku. Radionicama se pristupalo individualno te se nakon mobilnosti provjeravao napredak učenika u poznavanju stručne terminologije. Za dio učenika koristila se OLS jezična procjena i mrežni tečaj. Također, naša škola izdala je potvrdu kojom učenici dokazuju poslodavcima razinu poznavanja stručne terminologije. Poboljšanju jezičnih kompetencija sudionika mobilnosti doprinijelo je korištenje platforme eTwinning, jer su učenici rješavali zadatke na engleskom jeziku. Provedbom projekta osnažili smo jezičnu raznolikost, međukulturalnu osviještenost, cjeloživotno učenje i doprinijeli internacionalizaciji naše škole.